Pozdrav svima! U ovom videu riješit ćemo neke od zadataka s ovogodišnje državne mature iz matematike. Dakle, službena rješenja još nisu dostupna, ali neki zadaci su već preko društvenih mreža se proširili, tako da smo napravili neki izbor zadataka s ovogodišnje mature, a prvi od njih je sljedeći. Dakle, stranica romba je duljine 3 cm, a mjera šiljastog kuta romba je 52 stupnja. Koliko iznosi visina romba? Dakle, romb otprilike izgleda ovako. Sve četiri stranice su mu jednake, šiljasti kut mu je 52 stupnja. I šiljasti kut se nalazi ovdje. I tražimo visinu romba. Visinu ćemo označiti slovom V. Visina je pod pravim kutom, a stranica romba je duljine 3 cm. Dakle, sve stranice su onda jednake 3 cm. I ova tu također. Mi ćemo visinu pronaći iz ovog tu trokuta. I to preko funkcije sinus. Dakle, sinus od 52 stupnja bit će omjer nasuprotne katete u tom trokutu, a to je visina romba, i hipotenuze, a to je stranica romba, dakle v kroz 3. I visina romba je onda nakon množenja sa 3 jednaka 3 puta sinus od 52 stupnja. I visina iznosi na dvije decimale 2,36 cm. Idemo na sljedeći zadatak. Jedna kateta pravokutnog trokuta ima duljinu 6 cm. Označit ćemo je sa A, a druga 8 cm. Pitanje u zadatku je koliko iznosi duljina polumjera tom trokutu opisane kružnice. Ovo neka bude 6, ovo neka bude 8. Vrh A, vrh B. I sad prvo što ćemo napraviti je izračunati prema Pitagorinom poučku duljinu hipotenuze. Dakle, C na kvadrat je A na kvadrat plus B na kvadrat. C na kvadrat je 6 na kvadrat plus 8 na kvadrat. I c na kvadrat je 36 plus 64, što iznosi 100. Nakon toga, kad to korijenujemo, dobijemo da je c jednako 10 cm. Za pravokutni trokut vrijedi da je središte tom trokutu opisane kružnice točno na polovici hipotenuze. Dakle, središte će biti ovdje i polumjer je onda polovica duljine hipotenuze. On je jednak 5 cm.
Dakle, vrijedi da je R jednako C pola. I ta kružnica, otprilike, otprilike ovako izgleda opisana kružnica trokutu sa katetama 6 i 8. Sljedeći zadatak. Razlika mjera središnjeg i obodnog kuta koji pripadaju istom kružnom luku iznosi 48 stupnjeva. Središnji kut je alfa, obodni kut je beta, pa ćemo zapisati alfa minus beta jednako 48 stupnjeva. Mi tražimo u zadatku zbroj tih kuteva. Idemo to prvo skicirati. Dakle, trebaju nam dvije točke na kružnici. Središte kružnice je ovdje. Dvije točke na kružnici su A i B. I ovako dobivamo središnji kut alfa. Isto tako možemo označiti i obodni kut. Obodni kut je beta. I vidimo da je alfa u tom slučaju uvijek dvostruko veći kut prema poučku o središnjem i obodnom kutu. Dakle, alfa je jednako 2 beta. Nakon što uvrstimo umjesto alfe 2 beta u ovu jednakost, dobit ćemo da je 2 beta minus beta jednako 48 stupnjeva. Odnosno, obodni kut beta je 48 stupnjeva. No, kako je alfa jednako 2 beta, alfa je onda 2 puta 48 i središnji kut alfa iznosi 96 stupnjeva. Dakle, mi tražimo zbroj, alfa plus beta će onda biti 96 stupnjeva zbrojeno sa 48 stupnjeva i to je 144 i to je konačan odgovor. Sljedeći zadatak, trebamo napisati neki broj koji pri dijeljenju sa 17 daje ostatak 13. Dakle, ono što trebamo napraviti je bilo koji višekratnik broja 17, a to su 17, 34, 51, 68 i tako dalje, uvećati za 13. Dakle, bilo kojem od ovih brojeva smo mogli dodati 13 i odgovor će biti točan. Dakle, prvi od tih brojeva je 30, 34 i 13 je 47, zatim 64 i 81. Dakle, to su sve neki brojevi koji pri dijeljenju sa 17 daju ostatak 13. Eto, to bi bilo sve.
čekamo službene rezultate ovogodišnje mature, pa ćemo riješiti i A i B razinu čim se pojave. Hvala svima na pažnji i lijep pozdrav!